Baka Cvijeta već dugo živi sama. Bez struje, vode ili bilo čega što podsjeća na normalan enterijer dostojan ljudskih potreba. Od 120 maraka socijalne pomoći ove zime prehranjuje se i grije u sobici bez prozora. Bliže familije koja bi je posjetila nema. Imala je, kaže, dvije kćerke. Šta će djeca postimo oslo? Ona bolesna jedna ošla u bolnicu, ona udala se tamo od Beograda i ona umrla. I ona sad prošle godine umrla pred novu godinu. Razbolila se i šta ćeš? Iz svog mračnog doma po zemljanom podu baka Cvijeta uz pomoć štapa teško korača do dnevnog svjetla. Prinuđena je često i na taj napor zbog dima koji se širi iz stare peći na drva. Zbog toga noću ne smije ni da loži. Ne smije, mogućnje me dim, šta ću njim. Danji more otvorama. Ne smiješ, ima dosta naroda koje uguši dim i šta ćeš kad spava, šta on zna. Možda bi se moglo živiti još nekako, da bi kad nemaš na loš stvatre. Baka Cvijeta ni jednom riječju nam se nije požalila. Prihvatila je, čini se, mirno sve nedaće koje je život namijenio. Živjela bi ona i dalje tako, da mladi ljudi iz naselja Koviljuše nisu prepoznali da joj je život u opasnosti, zbog svakodnevnog dima i trošnih plafona koji joj vise nad glavom. Ona je baš skromna žena i nju je dovoljno samo odžak, ali na ovakvu konstrukciju ja baš nešto i ne vjerujem da bi moglo da se dozida samo odžak. Pa da probamo da ako možemo da skupimo nešto novca, normalno svi ćemo se uključiti, ja prva, da se koliko toliko uslovi obezbijede. Ona nema ni zdravstvenu knjižicu, tu pomoć koju nešto malo skupi da na hranu i na, mislim, 100 maraka mjesečno nije dovoljno, pogotovo sad ove zime i ogrevi tu. Od socijalnog šta dobije, vidjeli ste pola hljeba i mislim s tim da se preživi je stvarno teško. Od svojih džeparaca skromnu novčanu pomoć prikupili su ovi mladi ljudi, uglavnom studenti. Međutim, tih 400 maraka neće biti dovoljno da se životni uslovi bake Cvijete značajnije poboljšaju. Zbog toga ovi mladi ljudi apeluju na malo humanosti šire zajednice.